vodi vlada. Za konsultacije ne postoji nekakav mehanizam koji bi tražio, molim vas, što vi kažete, gospodine predsjedniče. On sam kaže da je tražio. Prema tome, tu možemo govoriti o stanovitom političkom voajerizmu. Znači, gdje mogu zamisliti predsjednika Milanovića gdje drži noge na stolu, u desnoj strani ima pivo, u lijevoj ima ovaj cvijet, ne znam, kamilice i onda vadi one latice, vole me, ne vole, hoće mi se javiti, neće mi se javiti, tako da. On je mogao lijepo, ako bio zainteresiran, nazvati, odnosno njegovi suradnici, i šta fil ćemo se raditi. Vidite, da on se komunicirao, da pravo on je znao sve algoritme i postupke koje su finalizirali zapravo našu odluku o protiv većina europskih zemalja, zajedno i sa Hrvatskom i ove koje su, znači, i Austrijom, i Mađarskom, i Češkom, kako god, zapravo nisu prihvatile ovu odluku. Da, ali Hrvatska nije bila niti suzdržana, a Francuska je jasno izrazila isti stav prema Hamasu kao i Hrvatska, ali sa jedno, kažem, prioritet je dalo prekidu vatre i stradavanju civila. Koliko je nama to u fokusu, mi smo od samog početka tražili deeskalaciju. Pa to je bio naš narativ od početka. I to stoji u zaključcima Europskog vijeća, ponavljam vam, i to stoji u zaključcima Europskog parlamenta. To je to. Šta s Hrvatima koji su ostali u Gazi, je li veleposlanstvo s njima u kontaktu? Svi Hrvati koji su tražili evakuaciju, odnosno repatriaciju, su zbrinuti. Mi imamo, nažalost, to još moram potvrditi, navodno da je jedna osoba poginula, ali to moramo još utvrditi. Jedan hrvatski državljanin? Da. U Gazi? Da. Ali to, kažem, još moramo potvrditi. To se mora potvrditi. Vidim da se to isto širi u medijskom prostoru. Da sada nemamo potvrdu jer naše veleposlanstvo u Kairu i naš veleposlanik i svi konzularni djelatnici koordiniraju sve te aktivnosti i oni pokušavaju doći u kontakt sa svima onima koji su ili bliski ili sami državljani u Gazi ili njihova rodbina. Premijer je rekao kroz par dana da će biti dobre vijesti iz Atene, nego na ovo tom pitanju. Ono što je premijer rekao, to je točno. Kao što je premijer razgovarao isto sa svojim kolegom Mitsotakisom, premijerom, naravno da smo isto i kolega Malenica i ja, svatko sa svojim ministrom, bili smo u stalnom kontaktu, što govori, što ide u prilog činjenici, da se mi brinemo, naravno, za status hrvatske državljana u grčkim zavodnjeni. Nespretni trenutak, ali u principu mi smo, kao kolegice i kolege, svi ministri, mi se uvijek srdačno pozdravimo. Tako da, ako je to nekome zasmetalo ili ako je netko našao nešto loše u tome, onda isprika tome ako je nešto loše. Ali doista, ja sam došao, budući da je zrakoplov nešto malo kasnio, kolega Schallenberg i ja smo malo kasnili, pa nismo došli na onaj sami početak tog našeg susreta, nego smo se tek uspjeli vidjeti s ministrima na ovoj family foto, pa tako da smo se, mi se uvijek srdačno pozdravimo sa svima. Jer ja... Malo ste iznenadili, ministri? Malo ste iznenadili? Ne, ja uopće nisam, ja, vjerujte mi, mi smo kasnije nastavili razgovarati, ne, to je, ja ne znam kako je to netko snimio, ja doista nisam bio svjestan toga. Mi se uvijek vrlo srdačno pozdravimo, mislim, ne samo sa ministrom Berbog, nego sa svima. Istina, u vijeću za vanjske poslove sjedimo, mi smo susjedi jedno do drugog, ali to je bio jedna jako dobra konferencija jučer u Berlinu, koja se bavila temom institucionalnih reformi i temom proširenja.